radostan sam da ovdje među nama postoji jedna draga žena. Ona se zove Ljiljana Gerek. Ja ću reći ne samo gospođo, nego sestra Ljiljana Gerek. To progovaram u Kristu. Ustanite, nek vas dragi ljudi vide. Dajmo ovoj ženi jedan posebni pljesak. Ona je među prvima ovdje u ovom gradu bila pokretač inicijative koja se zove pomirenje, koja se zove doći u susret bližnjemu.